Posebni izaslanik SAD-a za Zapadni Balkan svjedoči pred Kongresnim odborom za vanjsku politiku. Gabriel Escobar je u uvodnom izlaganju istaknuo da su uporne secesionističke i antidemokratske akcije Milorada Dodika prijetnja stabilnosti i sigurnosti ne samo Bosne i Hercegovine, nego i regije. Escobar je kao napredak u odnosima Srbije i Kosova istaknuo Ohridski sporazum, ali je dodao da je nakon toga došlo do niza incidenata koji su eskalirali napadom na novinare i pripadnike KFOR-a na sjeveru Kosova. I uživo ćemo do Washingtona, do našeg Ivice Poljića. Ivice, što se još navodi u ovom izvješću, osobito u dijelu koji se odnosi na Bosnu i Hercegovinu i Kosovo? Pa jedno je sigurno. Američka administracija zajedno sa svojim saveznicima iz Evropske unije ne može biti zadovoljna s onim kako se stvari odvijaju na terenu. Što se tiče Kosova i Srbije, čuli smo i sami se to rekli, da je to jedan težak odnos između Beograda i Prištine koji je opterećen mnogim problema. Nakon početnog nekog uspjeha u drugom ove godine došlo je do niza incidenata, došlo je do čak sigurnosnih prijetnji, možda i prijetnji po neki oružani sukob na sjeveru u Kosova. Sve u svemu, Amerikanci dalje insistiraju, pa i Escobar u svom uvodnom izlaganju, da je Kosovo obvezno, dakle, priznati tu zajednicu srpskih općina, da je to tako dogovoreno. Za sada znamo da premijer Kurti iz Kosova to ne želi učiniti, pa vjerojatno ćemo vidjeti neke nove izbore kod toga. Treba isto tako kazati da Escobar govori o tim sigurnosnim prijetnjima, napadima na pripadnike KFOR-a, da jednostavno ta sigurnosna situacija je vrlo napeta i kaže da Europa i Amerika neće napustiti Kosovo i Srbiju kada je u pitanju taj neki međusobni dogovor koji je sve samo ne dogovor. Što se tiče Bosne i Hercegovine, za sada vidimo da je on fokusiran skoro isključivo na Milorada Dodika, na njegove secesionističke pokušaje koje je gospodin Escobar oštro, vrlo oštro osuđuje, kao i antidemokratsko djelovanje uz ugrožavanje stabilnosti, sigurnosti i prosperiteta Bosne i Hercegovine, ali i šire regije, kaže on danas u uvodnom izlaganju u Kongresu. On također je rekao da će se nastaviti sankcionirati ovakve slične akcije i pozivati na odgovornost svakoga tko podriva Dejtonski mirovni sporazum na terenu. Znamo tko to čini i on je sam prozvao Milorada Dodika. Citiram šta još on kaže. Nastavit ćemo intenzivne napore da ojačamo opredjeljenost međunarodne zajednice da podrži Dayton, uključujući prikupljanje, ovo je važno, potpore misiji Europske unije EUFOR Althea, što znači da će se raditi na jačanju tih snaga na samom terenu, što je možda ključna stvar očuvanja sigurnosti u Bosni i Hercegovini. Isto tako, Escobar kaže da Amerika ostaje čvrsta u potpori podržavanju korištenja bonskih ovlasti visokog međunarodnog predstavnika u tom suprotstavljanju dejtonskim, odnosno napadima na dejtonski sporazum. Evo, kako možemo vidjeti u živo, Escobarovo izlaganje još uvijek traje, ali Ivice, je li se politika SAD-a prema našoj regiji promijenila i što su danas ključne smjernice? Pa jeste se ona promijenila. Pazite, došlo je jedne smjene generacijske unutar State Departmenta gdje su u proteklih 30 godina za Zapadni Balkan i osobito za Bosnu i Hercegovinu se brinuli ljudi koji su bili povezani na ovaj ili onaj način s Holbrookom ili nekim njegovim najbližim suradnicima. I sada imamo te ljude na Balkanu kao Krisa Hila koji je veleposlanik američki u Beogradu. Ima, dakle, još uvijek tih kontakata. Međutim, došlo je do jedne promjene i kao eksponente promjene upravo kao najistaknutija osoba je Gabriel Escobar, s kojim mnogi nisu zadovoljni u području Zapadnog Balkana, ali to je čovjek koji nije prozvao, odnosno prošao, kako to ovdje u Washingtonu zovu oni koji poznaju situaciju na Bosnu i Hercegovinu, Sarajevsku školu, to jeste, on nije boravio u Sarajevu, on je vrlo iskusan što se tiče te regije Zapadnog Balkana, ali on je prije svega boravio u Beogradu, najduže pa u Banja Luci, pa u Podgorici. Dakle, nije imao kontakte toliko u Sarajevu s ljudima, u Sarajevu s brojnim diplomatama, tako da on ima jedan
drugačiji pristup cijeloj toj situaciji. Pazite, mora se naglasiti nekoliko stvari. Sjedinjene Američke Države, bar meni je tako jučer rečeno u State Departmentu, pripremaju jedan popis nepoželjnih osoba, persona non grata, na kojoj će biti, tako mi je rečeno, ja kažem, jedan je izvor, ali evo prenosim vam 19 imena iz visokih političkih dužnosnika, ne samo iz Bosne i Hercegovine, nego iz Albanije, iz Kosova, iz Sjeverne Makedonije, Crne Gore, dakle, iz cijele te regije Zapadnog Balkana. Amerikanci na tome rade već 5 godina i rade napravo na tome da ustanove koji su to pojedinci koji opstruiraju američke napore da se u Bosni i Hercegovini i šire na Zapadnom Balkanu uvede neki red i napokon da se krene. Da vidjet ćemo kada će to sve izaći na vidjelo zapravo i hoće li. Drugo je kad imate popis, postoji popis za sankcije već dugo vremena, ali samo su pojedini ljudi dobili te sankcije, a nikada grupno, a ovdje je u pitanju jedan grupni pristup. Isto tako treba kazati još jednu stvar koja nije poznata mnogo javnosti. Prošle godine, pred izbore u 10. mjesecu u Bosni i Hercegovini, međunarodna zajednica, bolje rečeno Evropska unija, predstavnici Evropske unije, predstavnici Sjedinjenih Američkih Država i visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini, OHR-a, su sjeli s čelnicima iz Bosne i Hercegovine. Rekli im da više se ovako ne može i da se mora sve pomaknuti naprijed i očekuju od njih suradnju. Isto tako im je rečeno da mnogi od njih trebaju otići. Dodik je već ranije bio prekrižen. Konkretno se to odnosilo na Dragana Čovića i Bakira Izetbegovića, da trebaju otići, prepustiti mjesta drugim ljudima i jednostavno se protiv njih neće onda voditi nikakvi procesi. Otići će tako što će reći mi odlazimo, dosta smo bili u politici i tako dalje i tako dalje. Međutim, prema mojim izvorima ovdje u Sjedinjenim Američkim Državama, Bakir Izetbegović je to odbio, Dragan Čović je pristao na tu igru. I sada imamo dakle, posljedice tih odluka, je li nekoliko mjeseci nakon izbora, na terenu koji su vrlo vidljive i konkretne. Vidjet ćemo hoće li Dragan Čović otići u ovih mjeseci ili možda do kraja ove godine s pozicije prvog čovjeka HDZ-a ili neće, ali uglavnom to su neke stvari koje su se odvijale iza zavjese u proteklih, rekao bih, godinu dana. Ivice, hvala ti lijepa za sve ove informacije iz Washingtona.